1992. počeo rat u Bosni i Hercegovini, Hrvati i muslimani zajedno su se oduprli srpskoj agresiji. Najbolja suradnja ta dva naroda bila je u Bosanskoj Posavini, gdje su nakon odlučne vojne akcije oslobodili veliki prostor i gotovo potpuno presekli komunikaciju između Srbije i njenih satelita na okupiranim područjima Bosne i Hrvatske. Vojnici su tada slavili veliku pobjedu, misleći da će Posavinu uspjeti obraniti. Uskoro će se pokazati da su bili naivni i da je sudbina prostora za koji je dnevno ginulo na desetke vojnika davno određena. Naime, 6. svibnja te godine u Gracu je održan sastanak Mate Bobana i Radovana Karadžića. Potpisali su i sporazum. Karadžić je insistirao da se u njegovoj 3. točci jasno kaže da se treba poštivati cjelovitost teritorija koji su bili predmet dogovora. Treba voditi računa o cjelovitosti, o kompaktnosti teritorije i komunikacija. To prevedeno na jednostavni jezik znači vi držite područje Kupresa i tamo te teritorije kompaktno sa svim komunikacijama, a mi ćemo držati Bosansku Posavinu. Ova izjava Martina Špegelja snimljena je prilikom izrade dokumentarnog filma o padu Posavine, koji već 5 godina hrvatska televizija ne želi prikazati. Snimila ga je novinarka Perica Buljan-Prša, koja je rat provela u Posavini, gdje je i ranjena. 13. lipnja Mate Boban na jednom skupu pred 30 ljudi kaže: ako budem dalje imao nesporazume sa Bošnjacima, ja ću Bosansku Posavinu, odnosno koridor Bosanske Posavine, prepustiti Srbima. To je strašna stvar i polovina tih ljudi koji su to slušali nisu razumjeli o čem se radi. Praktički on je tada nagovijestio da će Bosansku Posavinu predati Srbima. U vrijeme borbi za Posavinu Posavljak Marko Lukić bio je savjetnik predsjednika Tuđmana za sigurnost. Jedne noći vidio je kako u vilu Zagorje dolazi jedan od vođa bosanskih Srba, Nikola Koljević. Iz druge sobe slušao je razgovor Tuđmana i njegovog tajnog gosta. Dakle, ja sam ostao zapanjen, iznenađen, pogotovo nakon što sam preko određenih tehničkih sredstava, jer sam s pozicije savjetnika za sigurnost i mogao pratiti to, slušao taj razgovor, dakle, o potezima koje će povlačiti jedna i druga strana. Vjerujte, kao mlad čovjek koji sam svojom profesionalnošću upao tako visoko u politiku, a ne stranačkom ili nekakvom drugom, dakle, logistikom, ostao sam zaprepašćen jer sam vidio da se dio politike vodi ispod stola i da se određene stvari događaju dok narodi s jedne i s druge strane ginu i nemaju pojma o tome. Tijekom ljeta 1992. srpska vojska kreće u ofenzivu i potiskuje hrvatsku vojsku i Hrvatsko vijeće obrane sa takozvanog koridora. Hrvatske snage uz velike žrtve liniju obrane stabiliziraju kod obodnog kanala rijeke Ukrine. General Antun Tus u to je vrijeme načelnik glavnog stožera Hrvatske vojske i dobro se sjeća pad pozicije u kojoj su se borci tada nalazili. I sad dolazimo do situacije da se politika brzo mijenja. Više nema interesa da se zadrži Bosanska Posavina. I mi to pomalo osjećamo, ali nam nije jasno, niko nam neće da kaže. Otvoreno ništa. Predsjednika pita, neće da govori o tome. Kaže, vaše je da sačuvamo, a gdje će što biti, to ćemo se poslije na mirovnim konferencijama odlučivati. Tu tada zapovjeda da se vojska pripremi za protuofenzivu. Odredio je da se u Slavonskom Brodu okupe vojnici spremni za akciju. Međutim, ministar Šušak pomoću dvostruke linije zapovjedanja sabotira tu odluku. Šušak je zabranio da faksom, ja dobijem taj faks, jedan postroba mi pošalje, faksom svima onima kojima smo mi zapovedili da se pripreme da idu u region Slavonskog Broda, da će primiti se da idemo preko u Posavinu. Zabranio je HV-u da ide. Ja interveniram kod predsjednika, on kaže, ma puste, radite vi svoj posao, puste politiku. Bilo je to vrijeme stvaranja Hrvatske paradržave u BiH, takozvane Hrvatske zajednice Herceg-Bosne. Šuškova i Bobanova struja traži da se uđe u rat s Bošnjacima i od Posavljaka traže da im se pridruže. No to Posavci nisu prihvatili.
I dolazi do raskola u HDZ-u u Posavini, u HVO-u, gdje smo imali u brigadama i više u nekim mjestima, kao što je Šamac, Modrića i tako dalje, muslimana nego Bošnjaka, nego Hrvata. Dok se u pozadini biju političke bitke, na terenu je vojska u rasulu. Moral je slab, a česte pogreške plaćaju se životima. Primjer je smjena jednog od zapovjednika obrane Dervente nakon što je zatražio i dobio pomoć iz Zagreba. Znači, zapovjednika lokalnog koji poznaje područje kao svoj džep, oni su maknuli i kad ja vidim Hrvatska vojska ima nekakav banalan razlog, ali povlači ljude sa 600 km, iznimno značajna kvota za cijeli grad Derventu. Ja kažem, odem u zapovjedništvo, oprostite, vaši ljudi naređuju povlačenje, ali ne samo vašim ljudima, nego i domaćim ljudima. Kaže, to nije istina. Ja kažem, istina je, ja sam snimila. Vraćam se natrag na 6. kilometar i kažem našim dečkima, slušajte, ja ću ostati s vama, nemojte se povlačiti dok ne vidimo prvog Srbina. Slušajte, borbe su jake, pješačkog oružja, prepucavanje, granate padaju, ludilo je, ali se može ostati u rovovima. Međutim, kažu dečki, perice, pa mi već 3. dan jedemo jadro keksa. Vidjevši što se događa, Buljan Prša odlazi do generala Ivana Čermaka, koji je zadužen za logistiku, kako bi zatražila pomoć od njega, jer su vojnici ostali i bez municije. Kad sam ja došla, jer nema više nijedne granate, vrlo je teška situacija, dođem kao čovjek molit više tamo, jer ja živim s tim ljudima na ratištu. Ja kažem, dopustite da dođem tamo gdje je gospodin Čermak, ima stražara koji repetira pušku i kaže, ne makneš li se, ubit ću te. U međuvremenu iz restorana nose bečki za psa od gospodina Čermaka. Ja kad sam vidjela to, ja sam znala da granata više nema. Ako bečki iz restorana ide za psa od gospodina Čermaka, ja nemam s kim razgovarati. Nije